Куда уехать? Да. Кажете, nećemo ih pisati koji šljivi. No da, brzo. On je prebrzo za njih, oni te ne skuži. Provinciju, još je dobro. Tradiciju provinciju. Imamo jedan stvar, to za mene draže. Ste spremni, možemo? Da. Može? Sam ti rekao? Poštovani predstavnici medija, srdačno vas pozdravljam u ime Svjetskog saveza mladih Hrvatska. Ja sam Dominik Pavković, član Svjetskog saveza mladih Hrvatska, koji je organizator konferencije na kojoj će se predstaviti rezultati istraživanja motivacija mladih za migracijom i zasnivanjem obitelji. Svjetski savez mladih Hrvatska je podružnica međunarodne organizacije World Youth Alliance, koja u svijetu okuplja preko 1 milijun članova, a u Hrvatskoj broji više od 200 članova koji djeluju u Zagrebu, Osijeku i Splitu. Svjetski savez mladih Hrvatska je zajednica mladih prijatelja od 18 do 30 godina koji se trude živjeti iskustvo ljudskog dostojanstva, te to iskustvo donijeti u društvu kroz aktivnu zauzetost za dobro druge osobe. Zadnjih 7 godina aktivno se bavimo demografskom problematikom kroz brojne projekte te zagovaramo politike koje odgovaraju na potrebe mladih, potičući mlade da ostanu u Hrvatskoj. Za početak treba izdvojiti da smo proveli istraživanje i objavili publikaciju na temu mladih obitelji u Hrvatskoj. Također, 2016. godine smo organizirali prvo predizborno sučeljavanje u Hrvatskoj na temu mladih i obiteljske politike. Osim toga, 2017. godine smo proveli projekt Suprotiva, suradnju protiv apatije.
Nakon 2017. godine, nakon mnogih uspješnih aktivnosti i projekata, organizirali smo još jedan projekt naziva Kompas. Usmjeri budućnost u svojoj zajednici u 2019. godini. Svjetski savez mladih Hrvatska kroz svoje djelovanje u području politika za mlade prepoznao iseljavanje kao jedan od najvećih problema u Hrvatskoj. Nezaposlenost, neriješeno stambeno pitanje, nepovoljni uvjeti rada su samo od nekih glavnih razloga iseljavanja. Tako trenutno provodimo projekt Mreža 2050, demografija od izazova do odgovora, koji je nastavak uspješnog osluškivanja potreba mladih i aktivnog sudjelovanja udruge u pronalasku rješenja za probleme iseljavanja mladih u Hrvatskoj. Cilj današnjeg istraživanja bio je ispitati motivaciju mladih za migracijom i zasnivanjem obitelji. Istraživanje je provedeno u razdoblju od 23. rujna do 1. prosinca 2021. godine, korištenjem elektroničke pošte i društvenih mreža. U tom se razdoblju provelo anketno istraživanje na prigodnom uzorku od 660 ispitanika u dobi od 18 do 30 godina sa prebivalištem u Republici Hrvatskoj. Rezultate istraživanja predstavit će današnji govornici. Pozdravljam i zahvaljujem našim današnjim govornicima, doktoru znanosti Marinu Strmoti, docentu na Ekonomskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu, te doktorici znanosti Sanji Klempić-Bogadi, znanstvenoj savjetnici na Institutu za migracije i narodnosti, koja se priključila putem video poziva, kao i našim članovima Svjetskog saveza mladih Hrvatska, Domagoj Dalbelu, koji će predstaviti istraživanje, te Ivanu Majstoriću, koji će dati kratki osvrt i stav udruge o dobivenim rezultatima u svijetu popisa stanovništva. Prepuštam dalje riječ govornicima, izvolite. Evo, hvala. Prije svega hvala svima što ste došli i mi ćemo vam sada predstaviti istraživanje koje smo proveli. Istraživanje je provedeno na prigodnom uzorku od 660 mladih iz cijele Hrvatske. Nastojali smo ispitati motivaciju mladih za iseljavanjem i zasnivanjem obitelji. Ono što smo nastavili ispitati je na koji način su čimbenici kao što je politička participacija, društvena aktivnost, dob odseljenja od roditelja, broj braće i sestara, religioznost i mnogi drugi čimbenici povezani sa željom mladih za iseljavanjem i za zasnivanjem obitelji. Kada je riječ o samom iseljavanju, pitali smo mlade u kojoj mjeri na skali od 1 do 10 bi željeli iseliti iz Hrvatske i koliko vjerojatnost vjerojatnost da će otići iz Hrvatske. Prosječni odgovor na oba pitanja je bio malo iznad 4, odnosno 4,4 i 4,0, što znači mladi su zapravo podijeljeni u vezi toga da li žele iseliti iz Hrvatske ili ne. Neki bi htjeli, neki ne bi, ali ono što je znakovito da gotovo polovina mladih povremeno ili često razmišlja o odlasku. Iz toga proizlazi da značajan broj mladih razmišlja o odlasku, nažalost u velikoj mjeri zaista i odlaze. Ono što je bitno je da mladi ne odlaze impulzivno, nego da razmišljaju i razmatraju opcije prije nego što odu. Kada je riječ o zasnivanju obitelji, mladi u prosjeku žele 2,4 djece, što je više od prosječnog broja djece u Hrvatskoj. Razlog što nemaju, iz toga proizlazi da razlog što nemaju više djece nije isključivo to što ne bi htjeli imati više djece, nego postoji druge otegotne okolnosti s kojima se suočavaju i s kojima se i mi kao društvo moramo suočiti i moramo pronaći adekvatna rješenja. Kada je riječ o političkoj participaciji, pitali smo mlade u kojoj mjeri izlaze na izbore. Uvijek glasa 58% mladih na parlamentarnim izborima, 65% mladih na predsjedničkim izborima i 60% na lokalnim izborima. Dok postotak onih koji nikad ne glasaju se kreće između 7 i 9%, ovisno o vrsti izbora. Bitno je reći da gotovo 90% mladih vjeruje da bi bilo dobro kada bi više građana izlazilo na izbore. I stoga, prema tome, mladi su politički aktivni i svjesni su važnosti političke participacije, bar kada je riječ o sudjelovanju na izborima, s obzirom da su postoci koje smo dobili u istraživanju viši od očekivanih. Zanimljivo je da najviše mladi izlaze na predsjedničke izbore, više nego na parlamentarne i lokalne, što znači da same predsjedničke izbore ili instituciju predsjednika smatraju bitnom. Mladi koji češće glasaju na izborima imaju nešto manju želju za iseljavanjem.
I stoga prema tome čimbenik iseljavanja jest politička apatija. Nedostatak vjere da mogu nešto promijeniti, da mogu nešto popraviti u društvu. Bitno je mladima omogućiti utjecaj na političke procese jer će oni zapravo graditi društvo sutrašnjice. Kada je riječ o aktivnosti u civilnom društvu, 15% mladih je aktivno u civilnom društvu, a 7% u političkoj stranci, što znači da dio mladih ima potrebu i na taj način djelovati. Oni koji su aktivniji u civilnom društvu u prosjeku žele više djece, ali u kasnijoj dobi, te žele u manjoj mjeri iseliti iz Hrvatske. Slična stvar je i sa vjerskom zajednicom. Oni koji su aktivniji u vjerskoj zajednici u prosjeku žele više djece i to u ranijoj dobi i žele manje iseliti. Prema tome, mladi koji su društveno aktivniji i uključeniji u zajednicu žele više djece i manje žele iseljavati. Što je sasvim očekivano s obzirom da društveno djelovanje može smanjiti apatiju i omogućiti mladima proaktivnost. Kada je riječ o članstvu u političkoj stranci, oni koji su članovi stranke u prosjeku manje žele iseliti, ali nije povezano sa željenim brojem djece. Kada je riječ o dijelu istraživanja vezanih uz posao i zaposlenje, na skali od 1 do 10, prosječna vjerojatnost iseljavanja mladih koji rade u javnom sektoru je 3,1, a u privatnom sektoru 4. Što znači da mladi koji su zaposleni u privatnom sektoru više žele iseliti od mladih koji su zaposleni u javnom sektoru. Javni sektor svakako pruža veću sigurnost posla mladima, što nažalost očito nije slučaj uvijek u privatnom sektoru, ali u gospodarskom smislu je svakako to problem što mladi u privatnom sektoru žele u velikoj mjeri iseljavati s obzirom da su oni zapravo velikim dijelom nositelji gospodarskog napretka. Niže zadovoljstvo poslom je povezano sa većom vjerojatnošću iseljavanja, što je također, vjerujem, očekivano, s obzirom da je mladima potrebno pružiti posao koji će zadovoljiti njihove, prije svega ljudske, ali i profesionalne potrebe. Potrebno je stvoriti poticajne radne uvjete te uskladiti život i rad. Kada je riječ o obitelji, znači čimbenicima vezanim uz obitelj, nešto više od polovice mladih živi sa roditeljima. Oni koji su iselili, to su uglavnom učinili sa 18 ili 19 godina, što se poklapa sa odlaskom na studij. Velik dio mladih naročito u Hrvatskoj dugo živi sa roditeljima, što im svakako daje financijsku sigurnost, ali može biti povezano i sa kasnijim zasnivanjem obitelji, što smo ujedno i utvrdili u istraživanju. Oni koji su kasnije iselili od roditelja, kasnije žele imati i djecu. Oni koji imaju više braće i sestara u prosjeku žele više djece, te oni koji imaju članove obitelji u dijaspori procjenjuju vjerojatnijim da će iseliti iz Hrvatske. To ukazuje na činjenicu da upravo u obitelji učimo vrijednosti i obrasce ponašanja koje same primjenjujemo u kasnijem životu. Ukoliko je neko kao dijete imao priliku biti dio velike obitelji, veća je šansa da će takvu obitelj prepoznati kao vrijednu i običajnu, pa će i sam vjerojatnije onda težiti takvoj obitelji. A ukoliko je neko u obitelji svjedoči iseljavanju bliskih osoba ili sluša o njima, vjerojatnije je da će i sam razmišljati o odlasku. Također, mladi koji su sebe procjenjivali religioznijima u prosjeku žele više djece te žele manje iseliti. Religija svakako ispunjava razne ljudske potrebe, od potrebe za pripadanjem do potrebe za smislom. To ukazuje na činjenicu da su i vrijednosti svakako povezane sa demografskim problemima. Potrebno je usmjeriti se naravno ne samo na ekonomski, nego i na kulturalni i vrijednosni aspekt ovog problema. I ono što bi za kraj isto htio reći, da smo pitali mlade da nam kažu kakve su im asocijacije na riječ Hrvatska, i oni koji su procijenili vjerojatnim da će, odnosno manje vjerojatnim da će iseliti, su kao prve dvije asocijacije stavili ljepota i domovina, a oni koji su procijenili da će vjerojatno iseliti su stavili korupcija i turizam. Što znači da vjerojatno oni koji namjeravaju iseliti percipiraju kao najveći problem upravo korupciju i to što možda je Hrvatska previše usmjerena isključivo na turističke, a ne i na druge sektore djelatnosti. Evo, to je bilo sve od naših, što se tiče samih rezultata istraživanja, pa evo ja prepuštam dalje govornicima.
svima. Zahvaljujem se svima na dolasku, pogotovo našim mladima. Pozdravljam se u ime Matice Hrvatske kao pročelnik odjela za demografiju ovdje. Od mene se očekuje kratak komentar što ću vrlo rado dati. Ovdje su vrlo pametni mladi dečki i zbog toga sam sretan da se napokon i mlađa ekipa i mladi ljudi zaista uključuju na neki način u ovaj demografsku problematiku. Volio bi od njima više mladih nego novinara, no to je nešto što ćemo kriviti pandemiju. Ono što mogu komentirati ovdje, svakako su ono što već zna ptica na grani, to su demografski procesi u Hrvatskoj koji već 30 i više godina su zaista negativni, više nema nikakvog opravdanja, a ni sumnje da su oni štetni i štetni po sve procese, društvene procese u Hrvatskoj, a napose one gospodarske koji nam život znači. Ono što ću ja samo komentirati, a to je upravo vezano uz politiku za mlade. Kao već sad davno zaboravljen državni tajnik prije 4 godine, u mom resoru su bile upravo mladi. Politika za mlade. I ono što sam tada primijetio, zapravo taj resor mi je predstavljao najveći problem i najveći izazov. Držeći nastavu na ekonomskom fakultetu već 15 godina, vidim jedan trend koji je malo zastrašujući i koji mene brine, a to je da se mladi nekako, kako mi u Dalmaciji kažu, štufaju politike općenito, odnosno gledaju na politiku nekako kroz taj spektar korupcije, kroz spektar pojedinih loših političara, kojih ne manjka u Hrvatskoj. I to je ono što je zabrinjavajuće. Zabrinjavajuće da svi se kunu u mlade, međutim te politike nema. Na razini Europe, također iz demografske perspektive, ja sam upozoravao tada, odmah, čim sam stupio na funkciju, preuzimajući resor koji nisam znao što preuzeti, to su mladi, da imamo jedan problem za mlade. To je jedne tehničke, demografske naravi, da je udio mladih u cjelokupnoj populaciji sve manji. Što to znači? To znači s političke perspektive da oni imaju sve manji glas u ukupnoj populaciji i to je ono što zabrinjavajuće. Su mladi kao neka pozitivna energija, neiskvarenost, iskrenost, ono što bi trebalo donositi iskrene promjene i prave promjene i strukturne promjene u bilo kojoj zemlji, pa tako i gospodarstvu. I ako imate udio rasta sve većeg udjela stare populacije, naravno da se javna politika tada, odnosno politika koju mi gledamo danas, Brisel, Hrvatska i ostalo, oni se usmjeravaju na stariju populaciju, jer to nosi relativno više glasova. Prema tome, tako se i osjetilo u tim javnim politikama kako postoji jedna poprilična bezidejnost i jedno mrtvo slovo na papiru kojem sam ja bio zaista protiv toga i često sam svim udrugama, pa tako i Svjetskom savezu mladih govorio da je to ozbiljan problem. Nije problem napisati neku nacionalnu politiku za mlade kojih mi imamo i non stop se rade neke strategije i piše se i ne znam koliko stotina stranica, a onda ja dođem u dvoranu, tada kad sam počeo, to vam sad nisu sve neke osobne priče, što je možda najbolje i najzornije prikazati. I onda nakon tih nacionalnih politika za mlade odeš u Brisel, pišeš nešto, dođeš u dvoranu, gdje sam još uvijek predavao i uvijek ću, nadam se, dođeš u dvoranu s 200 ljudi mladih sjedi tamo i ja pitam, dajte da vas pitam, koliko je od vas čulo ovdje za politiku za mlade? Nitko. Onda se ja pitam koja je poanta politika za mladih takvih koji piše država, ili je to samo jedan smokvin list gdje mladi jednostavno ne sudjeluju na koji način. A zaista to je loše. Tu imamo nažalost i neke druge stvari, evo sad dodatna pandemija, odnosno i tehnologija gdje su mlade populacije na neki način postala pasivna, nezainteresirana, zajedno se okreću sebi. Međutim, društvo funkcionira tako da ima neke javne politike. I to je ono kada mi počnu shvaćati da su javne politike mjesto i način funkcioniranja države, znači ne politika kao mjesto javnih interesa, odnosno gdje se interesni partikularni skupljaju, nego da je to mjesto obiteljska, gdje se pravi obiteljska politika, socijalna, ekonomska politika i svaka druga koja je onda dio neke populacijske politike. Neću dužiti, tako da mi je jako drago da sam pozvan i ovdje na ovakav skup i da mladi prepoznaju temu demografije, vjerojatno više nego li naši političari, koji se s tom temom na neki način kockaju, odnosno politiziraju, prave se politikanskim nekim potezima, odnosno predstavlja uvijek plijen, jer zapamtite, demografija, odnosno populacijske politike su vrlo bitne i bit će sve bitnije u budućnosti. Zemlja koja je sve manje ljudi nije perspektivna zemlja. To osjete svi, pa i mladi, ma što god nam pričali tome.
Demografija nema lijeve i desne demografije, ima samo jedan demografski razvoj i jedna populacijska politika, neka pozitivna, eksplicitna, koja bi se javno u budućnosti donosila. I tu samo napominjem kratko da zapravo na neki način do sad je Europa zazirala takvih javnih populacijskih politika, što zbog nasljeđa prošlosti, od nekih fašističkih prošlosti gdje se tada koristila takve negativni eugenički oblici, no danas će Europa suočena sa demografskim procesima i shvaća i svoj lošiji geopolitički poziciju u odnosu na ostale zemlje gdje ima puno više ljudi i gdje je perspektiva puno bolja. Još jednom pozdravljam mlade, ja sam izuzetno sretan i nadam se da će ovo biti popraćeno i da će se mladi uključiti sve više i ja ću se i osobno angažirati na tom planu. Hvala vam lijepo. Dobar dan. Dobar dan. Moje ime je Sanja Klančić-Bogardi, s obzirom da sam ovaj tjedan pozitivan na koronavirus. Ovo je bila jedina mogućnost da vam se Recording in progress. pridružim. Ono što moram prvo reći da se zahvaljujem Svjetskom savezu mladih Hrvatske da smo uopće pozvali da komentiram prve rezultate ovog istraživanja. 2022. je Europska godina mladih, tako odlučuje Europski parlament, pa bi sve zemlje članice u ovoj godini u stvari trebali organizirati aktivnosti i inicijative usmjerene na mlade. Meni je drago da mi onda Europsku godinu mladih počinjemo sa mladima koji su napravili istraživanje o mladima što je vrlo optimistično za početak godine i pokušat ću u ovom istraživanju naći i nešto optimistično. Međutim, ono što moram napomenuti je da su sami predstavljači rekli da je riječ o prigodnom uzorku, stoga moramo reći da ima određeno ograničenje, znači ne možemo zaključke donositi na razini ukupne populacije mladih Hrvatske, međutim, ovi rezultati i zaključci mogu biti polazišta za neka daljnja istraživanja. Domagoj je jako dobro spomenuo osamostaljivanje mladih, da mladi u stvari u Hrvatskoj dosta kasno odlaze od roditelja i u EU smo po tome u stvari rekorderi, na prvom smo mjestu, znači kod nas mladi između 25 i 29 godine 3/4 njih još uvijek živi s roditeljima. To svakako govori o tome da očito financijski nisu mogućnosti se osamostaliti, mi nemamo praktički nikakvu stambenu politiku za mlade i sve to njima otežava odlazak od roditelja i onda naravno sve otežava te njihove daljnje odluke i za zasnivanjem obitelji i za imanjem djece i sl. Međutim, ako se osnovnim recimo na ovaj migracijski dio koji je nekako moje područje, mi zadnjih godina imamo veliki fokus na mladima u imigraciji i prema nekakvim službenim podacima iz Hrvatske u 10 godina selo oko 300.000 ljudi, to su službeni, ako je broj vjerojatno znatno veći, od toga je 25% bilo mladih. I onda obično kada mi govorimo o toj nekakvoj mobilnosti migracije unutar Europske unije, u Hrvatskoj se to dosta negativno doživljava, zato što smo naravno mi izgubili veliki broj ljudi kroz takvo iseljavanje. Međutim, ako gledamo s aspekta mladih, smatram da je ta mobilnost u stvari unutar EU koja je omogućena dosta bitan i politički, ekonomski, društveni i demografski fenomen, jer u stvari je mladima olakšano da ne znam, putem programa Erasmus ili slično, imaju mogućnost otići živjeti u drugu državu, steći neko novo obrazovanje, nova znanja, naučiti jezik, živjeti u nekakvim drugim sredinama i ne znači nužno da će to biti gubitak za Hrvatsku. To može biti samo faza jedna u njihovom životu i da će oni se sa novim znanjima, novim vrijednostima vratiti u Hrvatsku. Ono što je inače nekako u Hrvatskoj uvijek dojam da svi žele otići, da baš svi žele otići iz Hrvatske. Međutim, ja u ovom istraživanju vidim i neke tračke optimizma jer baš i nije tako. Ova dva pitanja, recimo želja za iseljavanje i vjerojatnost iseljavanja, a ako pogledamo, ne znam, ocjenu 9 i 10, to su baš oni koji izrazito žele iseliti i oni koji će vrlo vjerojatno iseliti, taj postotak je recimo negdje oko 13-14%, što nije tako strašno, ajmo reći to tako, jer je nekakva svjetska istraživanja su pokazala da otprilike 30% mladih ima nekakvu želju za migraciju. I sada želja i realizacija su dvije različite stvari, 5% ih planira, manje od 2% u stvari i stvarno se priprema za to. Međutim, ono što mene zabrinjava je to da 22% ispitanika u ovom istraživanju često razmišlja o migraciji. Kao što je kolega Strmota rekao, puno je tu nekakvih problema vezano za mlade i kad imate neke javne politike vezano za njih, oni čak ni ne znaju da postoje, kamo da bi prepoznali te nekakve aktivnosti.
da se to ne dogodi, znači da oni ne izgube taj nekakav optimizam koji još uvijek postoji za život u Hrvatskom, a onda, ne znam, se suoče sa stvarnim životom, ne znam, za teškom zapošljivošću, radom na određeno i slično, i onda jednostavno kad već dođu nekakve godine i nisu ostvarili ono što su mislili, onda se možda odluče za iseljavanje. Ono što su rezultati pokazali to da mladi koji imaju članove obitelji u dijaspori je veća vjerojatnost da će se odlučiti za odlazak, što je logično zato što imaju svoju nekakvu migracijsku mrežu, pa im onda smanjuje rizik odlaska, smanjuje naravno manji su ti troškovi i veća vjerojatnost da će se naravno lakše snaći jer će imati pomoć u prvo vrijeme. Ono što po meni je dosta pesimistično to je da ta politička nekakva apatija, jer to pokazuje da su nekakva razmišljanja da recimo kroz izbore ne može se ništa promijeniti, već će sve biti isto i to je ono što nije dobro. Da već u toj dobi samo nešto više od pola u stvari izlazi na glasanje, to svakako govori o nekakvim negativnim trendovima u našem društvu. Tako da puno je ovdje pitanja otvoreno u ovom istraživanju. Mislim da bi bilo jako dobro da Svjetski savez mladih recimo napravi jedno istraživanje baš o tom koji su razlozi tako kasnog iseljavanja iz roditeljskog doma i općenito osamostaljivanja mladih, jer mislim da je to poprilično bitno i da bi ti rezultati trebali biti bitni za nekakve daljnje javne politike, posebno u tom smjeru stambene politike koju Hrvatska nikada u biti od osamostaljenja nije imala kao nekakav cjeloviti projekt, što je prilično bitno jer osnovni razlog zašto mladi i žele otići van je da bi se obrazovali, da bi dobili nekakva znanja i slično, a onda je tu i zapošljavanje i sve što ide uz to. Ali svakako mislim da je prioritet države za početak da zadrži stanovništvo koje je u njoj. Mi smo previše, čini mi se, okrenuti ka idejama o povratku onih koji su otišli, a mislim da bi trebali krenuti od toga da zadržimo mlade koji su još uvijek u Hrvatskoj i još uvijek imaju ideju života u Hrvatskoj kao nekakvo mjesto u kojem će oni moći ostvariti svoje nekakve želje, realizirati svoje životne planove i ostvariti neku visoku kvalitetu života. Srdačan pozdrav svima, hvala vam što prisustvujete našoj konferenciji za medije. Svjetski savez mladih Hrvatska kao udruga mladih niz godina se bavi demografskim trendovima u Hrvatskoj, upozorava na moguće posljedice negativnih demografskih trendova te zagovara cjelovite javne politike usmjerene mladima i obiteljima. Rezultate provedenog istraživanja odlučili smo predstaviti u trenutku u kojem raspolažemo prvim rezultatima popisa stanovništva koji su potvrdili očekivanja demografskih stručnjaka. Objavljeni podaci svjedoče o dugotrajnoj i široko rasprostranjenoj depopulaciji Hrvatske, te cjelokupnu javnost navode na zaključak kako je potrebno osmisliti, ali i dosljedno provoditi javne politike koje će mladi zadržati u Hrvatskoj. Posebno to vrijedi za slabije razvijena područja poput Slavonije i Banovine, koji su u posljednjem međupopisnom razdoblju uslijed manjka prilika i boljih radnih mjesta, ali i prirodnih katastrofa, izgubile najviše stanovnika. Mladima je potrebno omogućiti kvalitetne životne uvjete i sigurnost kako bi ostvarili svoj puni potencijal koji će kasnije biti na dobrobit čitavog društva. Znači da su upravo mladi budućnost Hrvatske, te da će jednom o njima ovisiti razvoj naše zemlje, prepoznali smo potrebu za ovim istraživanjem kako bismo saznali stvarne namjere mladih oko iseljavanja i zasnivanja obitelji. S obzirom na iznesene rezultate istraživanja, potičemo nositelje vlasti da ulože više napora u provedbu kvalitetnih obiteljskih politika koje će mladima omogućiti bolje uvjete za ostanak u Hrvatskoj i osnivanje obitelji s posebnim naglaskom na podršku roditeljstvu, formalnu skrb o djeci i usklađivanje obiteljskih i poslovnih
obveza. Istodobno, od nositelja vlasti očekujemo zauzimanje za učinkovitiju tranziciju mladih na tržište rada, odnosno brže usklađivanje sustava obrazovanja i potreba tržišta rada, bolja radna mjesta, bolje radne uvjete i odgovarajuće rješenje stambenog zbrinjavanja mladih. Također, smatramo da je mlade potrebno poticati na veću političku participaciju te ih motivirati da svoje potrebe izraze kroz aktivno djelovanje u društvu. Njihov angažman dragocjen je i posebno vidljiv u radu udruga, Savjeta mladih i Savjeta za mlade Vlade Republike Hrvatske. Vjerujemo da će rezultati istraživanja biti vrijedan doprinos u analizi demografskog stanja nakon objave prvih rezultata popisa stanovništva, ali da će biti poticaj za konstruktivnu javnu raspravu usmjerenu prema osmišljavanju rješenja za depopulaciju u Hrvatskoj. Svjetski savez mladih Hrvatska kao udruga mladih ima ograničen utjecaj na donošenje odluka iz područja demografije. Stoga smo zahvalni našim znanstvenicima na otvorenosti za suradnju i stalnoj angažiranosti oko demografskih tema u akademskoj i javnoj sferi. Drago nam je da su danas s nama. Pozdravljamo interes medija za ove teme te ih potičemo na doprinos u stvaranju povoljnog društvenog ozračja usprkos objektivno negativnim demografskim trendovima. Pozivamo poslodavce na pozitivnu diskriminaciju prema roditeljima, posebno majkama. Pozivamo i sve druge zainteresirane da se uključe u aktivnije bavljenje demografskom problematikom, odnosno pronalaženjem rješenja za depopulaciju u Hrvatskoj. Svjetski savez mladih Hrvatska svima vama stoji na raspolaganju u bavljenju tim temama. Na kraju, važno je prisjetiti se da u Nacionalnoj razvojnoj strategiji Republike Hrvatske stoji da čovjek treba biti u središtu postizanja ciljeva i kreiranja Hrvatske kakvu želimo. Stoga pozivamo Vladu Republike Hrvatske, sve županije, gradove i općine da pitanje demografske revitalizacije doista svrstaju među najvažnije prioritete svoga rada i u praksi. Pritom potičemo i veću suradnju između tijela državne uprave, posebno u smislu raspoloživosti i ažuriranja podataka. Nadalje, pred sam kraj, želim svima još zahvaliti. Nadamo se dosljednom provođenju ciljeva Nacionalne razvojne strategije, kao i onih iz nadolazeće strategije demografske revitalizacije s ciljem ublažavanja depopulacije i u svrhu cjelokupnog razvoja Hrvatske. U toj nadi zahvaljujem vam na slušanju. Još se jednom zahvaljujemo našim govornicima. Poštovani predstavnici medija, sada možete postaviti pitanja. Ljubazno vas molimo da se predstavite, te vas molimo da se držite tematike. Sve mi je jasno. Već 30 godina. Odavno. Pa evo, ako nema pitanja, Da još vremena. evo daćemo još vremena malo. Ma sve kristalno jasno. Pošto niko neće. Ja sam tu radim u Matici kao novinarka suradnica u jednom podlisku Infuzija i baš se bavimo tim tematikama ranjivih skupina u društvu, između ostalog to su i mladi i samo spadam u tu kategoriju i pronalaska posla ostavka općenito u Hrvatskoj. I dosta su zanimljivi ti rezultati, iako mišljenja očekivano po meni istraživanja. Sad me zanima, ima li to ikakvog smisla, konkretnog, praktičnog, u smislu da će to utjecati sada na, ne znam, bilo kakav proces formalan unutar, hoćete li se staviti nekako izvješće poslati Vladi ili nešto slično? Kao što sam rekao malo prije, dakle sad trenutno je u tijeku priprema nacrta prijedloga strategije demografske revitalizacije Republike Hrvatske do 2031. Dakle, ističem to kao akt dugoročnog strateškog planiranja i u javnom savjetovanju ćemo mi sigurno ove podatke iskoristiti u prilog onog što zagovaramo.
ali svakako, kao što je rekla profesorica Klepić-Bogadi, mi ćemo ovo istraživanje, svjesni njegove ograničenosti, iskoristiti za neka nova, ali ono što smo mi htjeli postići unatoč svim ograničenjima, znači i uz pomoć volontera u našoj udruzi, da možemo doći do vrijednih spoznaja u ovom kontekstu, budući da se to područje ne istražuje ni inače, a posebno u ovom vremenu pandemije. Tako da ovo je za nas važan iskorak, nastavak dosadašnjeg rada po ovom pitanju i sigurno ćemo nastaviti i dalje, ali svakako smo svjesni da javna uprava ne raspolaže podacima, pa i mi u ovom trenutku tek znamo jedan dio rezultata popisa stanovništva, ali svakako ih uskoro očekujemo, ali u godinama koje slijede to bi se trebalo popraviti, posebno jer idući popis stanovništva neće biti na klasičan način, nego će se temeljiti na registru stanovništva. Tako da, unatoč objektivno negativnim demografskim trendovima, načinu života koji mi danas živimo, našu generaciju je obilježila recesija, pa i pandemija. Generacije iza nas koji su rođene u ovom stoljeću, dakle, slično pandemija, ali kod njih bitan utjecaj na razvoj ima tehnologija, manje nego naše generacije. Uglavnom, želim reći da iz toga svega proizlazi da su demografski trendovi objektivno takvi kao jesu, i stoga je važno poticati, provoditi kvalitetne istraživanja, pod tim mislim znači, na boljim uzorcima, po mogućnosti slučajnim, i da to prepoznaje država, odnosno nadležna tijela koja bi onda tako što i poticala i financirala, ali evo, to se primjećuje u zadnje vrijeme da je to prepoznala i Europska komisija, koja okuplja tim demografskih stručnjaka iz cijele Europe, pa očekuje se da, iako su oni ograničeni, oni djeluju na raznih preporuka, da će ipak doći do izražaja neke politike u ovom kontekstu da Europska unija je sve manja u odnosu na druge političke sile u svijetu, mislim prvenstveno na Sjedinjene Američke Države i Kinu. Možete me sad vratiti na ono što ste pitali. Mogu ja pomoći? Znači, Samo mikrofon, ako nije problem. samo da... Naši mikrofon. Ne mora se čuti. Ma dobro, čuje se sve. Evo, ja ću skočiti možda s malo iskustva mrvicu. Mislim da dolazi vrijeme mlađih, to je ovo stvarno istinski mislim, a ponajviše ovdje spomenuto prvi put u demografskoj revitalizaciji ili kojoj politici, to je tehnologija. Tako da će digitalizacija i decentralizacija biti, ja mislim, misao vodilja i dijela državne uprave na lokalnoj razini, ali mislim i za Europu i za svijet, barem mislim na ovaj razvijen dio svijeta. Prema tome, očekujemo uključivanje mladih, no način privlačenja mladih će trebati biti puno bolji, jasniji i konkretniji od stavljanja plakata uz cestu, zato što mladi danas funkcioniraju drugačije, puno su realniji i puno više očekuju i svjesniji su. Znači, globalizacija i digitalizacija, sve donijelo tome da mladi ljudi, da se mi izrazim ružno, ne puše više fore slova na papiru. Prema tome, ponavljam, ovdje ću potaknuti još ovu ekipu mladih da ne budu na koji način zavedeni birokratskim papirima i politikama, nego da osjete ono u sebi što je pravi put. Ja se nadam da će jedan dio demografa vas istinski zdušno podržati i da ćemo raditi na možda jednom dodatnom dokumentu koji će na jedan nekonvencionalni, moderni način stvoriti platformu za suradnju mladih, ali na ovaj pravi način. Znači, ne neka opet tijela, ne neke pisanje njihovu strategije, osnivanja još 85. tijela koje će pričati što radi 84. tijelo i onda će to 74. reći 82. u Europi i tako dalje. Znači, ja sam se s tim susreo i ja ću svoje iskustvo dati na raspolaganje ko bude to htio. Tako da ja osobno očekujem puno Svjetskog saveza mladih. Dobro? Eto, recite. Meni pitanje je... Generalno za vas sve. Pozdrav, nisam novinar, ne sam ono Garačić, gradski vijećnik u Slavonskom Brodu. Sada me sljedeće. Govorim uvijek o mjerama za mlade, o demografskoj revitalizaciji i tako dalje. Govorimo o uključivanju u civilna društva, između ostalog. I provodimo generalna istraživanja. No smatrate li potrebni da
bi u gradovima trebalo raditi isključivo istraživanja po gradu, jel? Da se utvrdi zapravo javno mnijenje građana, odnosno mladih. I evo samo da dodam iskreno srca da vam aplaudiram da će se prije 4 godine nakon javno dali. Ostalo stvarno bilo motivirajuće za mnoge mlade da vide tu poruku da stvarno ima nekih. Hvala, evo ćemo to iskoristiti da okupimo mlade, vrlo rado prodajem se mladima. Točno, ovo što ste rekli, a djelujete iz Slavonskog Broda, znate koliko je on pogođeni populacijom. Ja se osobno smatram da decentralizacija i moći i financija, a to znači istraživanje na lokalnoj razini. Nisu sve lokalne jedinice, nemaju isti ni mogućnosti, ni isti povijesno nasljeđe razvoja, ni demografsko. Prema tome, nije isto biti u Obrovcu, u gradu Bioradu, u Zaprešiću ili Slavonskom Brodu. Prema tome, na taj način će trebati i razvoj usmjeriti. Decentralizacija na način da ćete provoditi istraživanja, a i ljudi koji rade tamo, ja vjerujem, vi sami znate što vaše stanovništvo misli, što očekuju, što im treba. Teško je očekivati da neko iz Zagreba, iz nekog tijela državne uprave, ministarstva, vodi računa što tamo treba u jednom kvartu vašem Slavonskom Brodu. Prema tome, to je neka mogućnost. A ovo spomenuta tehnologija, mislim da ide upravo u tom smjeru decentralizacije. Prema tome, da, apsolutno. Znači, generalna istraživanja postoje. Demografske strategije su pisane već desetljećima. Generacije i demografa se promijenila i nismo mi izmislili toplu vodu. Demografija, teorija demografske tranzicije vrlo jasno govori, što nismo mi izmislili, što su uzroci pada ovakvoga i nataliteta, a onda što su razlozi iseljavanja. Osim ovih egzistencijalnih problema koji se mi dominantno držimo, materijalno davanja i najdalje doseg hrvatske politike je dati nakon za dijete od 100 eura ili ne znam koliko ćemo spomenuti, pa ćemo licitirati ko će za 100 eura napraviti dijete. Uz te egzistencijalne probleme postoji cijeli spektar sociopsiholoških problema koji su povezani s ovim egzistencijalnim, to se zove teorija demografske tranzicije i posttranzicije. Znači, pisano o tome znanstveni radovi u cijelom svijetu, no, ne možete li to objasniti našim političarima koji kažu da je demografija, dobro, okej, bit će hrvatstva još. Nema to veze sa Hrvatstvom, to ima veze sa opstankom cijelog sustava. Tako da hvala na pitanju i točno ste pogodili koji je smjer po meni. Ja sam se s portala Milani i mene zanima koje su se neke javne politike pokazale učinkovitima kako na nacionalnoj, kako na lokalnoj razini u vidu ostanka mladih u svojom mjestu prebivališta. Možda za vas. Opet ja sam htio privatizirati, nije to u redu, mali znaju bolje. Ja sam rekao, znači 2016. je dobio resor za mlade. I uspoznaja se tada sa dokumentima nacionalne politike za mlade, ako se dobro sjećam. Mislim da i sada postoje neke strategije da se rade, pa postoje to i na razini Europe. No tad sam osjetio jedno veliko licemjerje političke scene spram mladih. Upravo zbog spomenutih razloga što je ta populacija sve manje zainteresirana za procese društvene, što ja ne dajem tu kritiku neka bi se rekao djeci, ali da mladima, sad više baš se ne smatra mladim, ali da, fale tih politika javnih i najčešće se to onda tako prezentirati, nema tih politika ništa, pa i cijela demografska politika se često želi obezvrijediti kao to je neko prosipanje novca i tako dalje. To je zapravo socijalna politika i mladi su dio socijalne politike. S tim da upada i u onu kategoriju, nažalost, sve više ugrožene skupine, što je socijalna politika, jer ona je socijala, jer su ugrožene skupine i po završetku fakulteta ulaze na tržište rada gdje nemaju gotovo nikakva prava, imaju niske nadnice i onda mi kažemo oslanjamo se na mlade, a onda rade za 1600 kuna koliko je to već bilo. Znači, vrlo licemjerna politika i ja ih ne vidim, ja osobno kažem, ja sam bio zadužen državni tajnik za mlade, ja sam rekao što je ovo, jel? Niti ima mladih, niti ima u tim politikama mladih. Znači, i većina tih politika je bilo, svi će oni volontirati. Ma super, ajmo mi ove ekipu iz Europarlamenta sa 60-50 plus, dođite i volontirati, a mlade stavite nek rade za te plaće. Prema tome, veliko političko licemjerje spram mlade populacije se osjeti i u europskoj politici, a u Hrvatskoj neću ni pričati. Jel? Tako da je to praktički u interesu, se mi razumijemo da mladi ne budu glasni. Jer ja sam Dominik. Je. Dominik inače bio moj student, diplomirao, tako da nisam ni znao. Dobro. Ja sam svoja, mislim, i previše rekao. Evo,
Smijem ja govoriti na ovo vezano za primjere mjera? Da pače. Samo mikrofon. Kako razmišljaš? Posljednjih godina kao i prije vidljivo je da se pojavljuju pojedine mjere kako na nacionalnoj, regionalnoj i lokalnoj razini, no one su najčešće pojedinačne. Dakle, odvojene su od niza svih drugih mjera, ali evo, ja bih istaknuo da se u posljednje vrijeme ulaže u rani i predškolski odgoj i obrazovanje, dakle, grade se dječji vrtići diljem Hrvatske, pa čak i tamo gdje nije potrebno, što vjerujem olakšava planiranje i života, znači onda i obitelji i posla brojnim roditeljima. Kao mlada osoba istaknuo bi ovaj povrat poreza, dakle za mlade do 30 godina, što se pokazalo pozitivno. Ono što bih istaknuo da nedostaje neko bolje rješenje vezano za stambeno zbrinjavanje. APN-ova subvencija je pokazala svoje mane. Taj zakon traje do kraja 2023. i očekuje se sad neko novo bolje rješenje. Ili evaluacija i promjena postojećeg ili ukidanje. Ali u svakom slučaju potrebna nam je neka alternativa, ne isključivo dugoročno kreditiranje, posebno u ovom suvremenom životu kada smo mi mladi skloni mobilnosti, dakle preseljenju, znači unutar Hrvatske pa čak i onda u Europskoj uniji. Tako da u svakom slučaju želim reći, postoje pojedinačni primjeri, oni se pojavljuju i kroz povijest, posebno u zadnje vrijeme, ali oni nisu usklađeni međusobno, a onda od nacionalne do lokalne razine također. Možda još jedno pitanje, Barbara, da ja ne znam je li to vama veći problem iseljavanja mladih ili nemotivacija za imanjem djece onih koji ostaju? Mogu ja govoriti. Ja nisam stručan kao profesor. Ali ja mogu reći... Evo, poznate generalno problem kome? Ček, samo. Sve jedno. Kome? Mislim da je to problem. Ajmo ovako. Prije svega problem je iseljavanje generalno kao proces i tako. Iseljavanje najčešće odlazi mlađa populacijama koliko se smatramo mladima, zato što u procesu migracije pokazuju istraživanja i zdrav razum da ne sele starija populacija, pogotovo ona koja već ima obitelji, djecu i tako dalje. Odlaze upravo oni koji su tek izašli na tržište rada, koji se nisu našli u nekim 30-im, kasnim 20-im i 30-im godinama. Prema tome, to je svakako problem, broj jedan, ekonomski problem. Jer gubite populaciju koju ste investirali, znači ljudski kapital se gubi. Hrvatska je tu specifična po tom problemu jer mi investiramo u naše školstvo, fakultete, sveučilište i ti ljudi odu. S druge strane, pokušavamo useliti populaciju ljudi koja najčešće radi na niže radnim mjestima, odnosno niže obrazovnim stručnim zanimanjima, poput konobara u sektoru građevine. Prema tome, rasipanje resursa, apsolutno. Pitali ste je li problem motivacija mladih. Svakako to je međusobno povezano, ne možete to odvojiti, to je čista sociologija. Znači, mladi su zainteresirani i sad bi mogli tu govoriti o nekim istraživanjima o mladima koje možda i znate, gdje mladi, mislim da tu pričala i profesorica Vlasta Ilišin dosta je govorila o tome, da su mladi zainteresirani za sebe u današnjem 21. stoljeću kao tako i onda i gubi se ta perspektiva na obitelj. Dosta je zavladalo taj oblik nekog egocentrizma, hedonističkog života koji je isto opisan u demografskoj tranziciji kao jedan od čimbenika i pada nataliteta, a iseljavanja također. Prema tome ne možete odvojiti jedno drugo. To su samo procesi. Proces pada nataliteta, ujedno iseljavanja i Hrvatsku prati. Mi imamo sve negativne procese. Depopulaciju ukupnu, prirodnu populaciju, generacijsku populaciju i emigracijsku populaciju. Znači to rijetko koja zemlja u svijetu bilježi, uz nas je tu još nekoliko u Europi, mi smo zaista tu najlošiji, to je čista matematika brojke. Ne možete odvojiti što je lošije, sve loše, ne možemo misliti, ajmo biti optimistični, treba se nekako usmjeriti na mlade, ali ne s nekom patetikom, nego zaista nekim djelovanjem. Ja mislim da to uvijek bilo najpametnije, ako sam odgovorio na pitanje. Evo, ja još mogu konkretno vas pohvaljujem, također kao kolega iz Slavonskog, da stvarno ste nam bili svjetlo točka. Vaš istup na televiziji, nama koji razmišljamo tako malo svojom glavom. Ali imala bi pitanje za istraživače
gospodin Majstorić i Gazelo. S kime ste surađivali? Institut, prosvjedno ste s Institutom za migracije i narodnosti. I Samo izvolite. s kime... Ovo više nešto. Dakle, s kime sve surađujete, ko vas podupire i prilike metodologije rada? Pa evo ga, u udruzi općenito surađujemo sa čitavim nizom dionika u društvu i to može više Ivan kasnije reći, a što se tiče samog ovog istraživanja, znači to smo prije svega kao Svjetski savez mladih proveli, znači tu smo samostalno organizirali i anketu, znači evo tu sam ja sam znači doktorant na Katoličkom sveučilištu, tako da se i bavim inače istraživačkim radom o tim temama. Pa onda smo znači, sastavili te upitnike, onda smo znači, to distribuirali i prikupili smo ispitanike i obradili znači, cijelu svu potrebnu obradu, tako da uistinu evo ga smo samostalno kao Svjetski savez mladih evo ga uspjeli iznijeti ovo istraživanje, a evo ga u svakom slučaju uvijek rado surađujemo i sa drugim dionicama, pa evo ga ja se zahvaljujem isto i evo današnjim profesorima koji su nam došli evo ga dati svoj doprinos u smislu evo interpretacije, komentara i različitih smjernica za dalje koje možemo dalje primjenjivati. Do mladih ste došli do te skupine putem društvenih mreža? Putem društvenih mreža, da, znači putem plaćenih oglasa i tako, znači to smo preko, da, najviše preko društvenih mreža. Ovime zaključujemo konferenciju, zahvaljujemo svima na dolasku, najavljujem da ćemo rezultate istraživanja te druge materijale poslati na vaše e-mail adrese. Za više informacija stojimo na raspolaganju te smo otvoreni za suradnju i inicijative. Hvala i doviđenja.